Evo nas još jednom videu, evo jedan video za kraj godine napokon u garaži. Nije me bilo jako dugo, evo, bavio sam se raznoraznim stvarima, ali nikako snimit video. Evo, danas mi je došla u posjet jedna mini fajterica, znači ona fajterica za obrezivanje grana. Evo vidite u kakvom stanju. I ovako je stigla u dijelovima sa servisa ovlaštenog. Sve u dijelovima. Naime, bila je na servisu nekih 15 dana. Navodno nema ni spasa, nemoguće je više upaliti. To je to za rashod. Ali je moj klijent čuo za mene i veli ono, ako se želiš pokušat možda, ako uspješ popraviti super, ako ne uspješ, ok, on je dobio novce nazad, jer kao trenutno nemaju takvih u prodaji, ali uglavnom on je rekao njima da će nositi privatno, da mu je neko vrate, ako je moguće, pod ovo. Naime, dobio je povrat novca, ali nešto manje, jer je dobio kao tu staru motorku u dijelovima. E sad, ja se prvenstveno nadam da su svi dijelovi ovdje. Nema lanc i mač, to je kod njega ostalo doma. To će mi naknadno onda staviti, ali naime, rekao je, evo, kušaj se, pa ako uspiješ, super. Navodno su rekli, nema, dragi Bog, više ne upali, to je to smrt. A on veli, evo, kako su rekli, veli, evo, ako to upališ, veli, za mene si onda doktor. Pa sam sve to odlučio i snimite, imam i video zapis. Znači, ovo početno stanje kako je stigla kod mene. Imam i svjedoke kako je stigla kod mene i vas sve koji ćete gledati ovaj video. Evo, ne znam neke performanse njezine, vidio sam 2-3 put. Ne samo uživo izložen, nikad u radu. Ali, naime, moram ovdje ispitat kako je karika. Ja sumnjam prvenstveno na kariku. Možda čak i membrana karburatora, vidim da oni karburator uopće nisu dirali. Karburator zna biti problematičan baš zbog same te membrane. A inače je karburator Hilzing, koji nisu tako loši karburatori. Tako da to ću staviti ga, počistiti, provjeriti membrane. Imam zamjenske membrane. Provjeriti samo kariku. Naime, oni se nisu trudili čak ni iščupat samo kućišta motor. Kako vidim, ovdje motor žestoko odrađen. Ala kako štil ima odrađeno. Znači, ima donji dio cilindra, to jest kadica, radilice, ne, donji dio, gornji dio, brtve, semeninzi. Sad ja to moram sve provjeriti. No, naravno, vidjeti uopće da li imam sve dijelove, ležište, kajlica i ovo, ne. Ovo mi, palenje mi se čini dobro. Sumnjam čak i na bubinu, po ovom, koliko vidim, je krivo podešena. Moram ispitati. I evo, kad vrtim sam klip, imam određen postotak kompresije. Znači, stavim prst i
ona ima po meni jako dobru kompresiju. Znači nije izribana karika, nije izriban cilindar. A to mi odmah daje motiv, motivaciju da ju posložim i da ju upalim. Baš u inat tim stručnim serviserima koji vele nema spasa. Škart nema spasa. Tako da evo, potrudit ću se svim silama i to uz minimalna ulaganja. Znači počistit ću karburator, provjerit ću membrane, sumnjam na membranu. Jer membrana jednostavno nakon nek vremena kad ostane gorivo unutra ovdje, takve su te membrane i na kvalitetnim motornim pilama, a kamoli ne na jednom fajteru kineskom. Sam taj pojam Kineza, kao što uvijek velim, ovdje je to, koliko vidim, dosta kvalitetno odrađeno. I kada bi ugledali, znači mislim da čak ni nema oznaku, nijedno ovdje ne vidim. Da li ima ovdje, evo ovdje ima, znači radi se o modelu FT153. Ali da nema oznaku, mislim da niko ne bi prepoznao u čemu se stvarno radi, u kojoj. Pa ovako, kad ju vidiš rastavljeno po kvaliteti cilindra, po kvaliteti završne obrade, završna obrada usisnih kanala, ispušnih kanala, vidim je zaprepaštujuće dobra za jednog fajtera. Ne? Dok one veće motorke i nemaju toliko dobru završnu obradu. Ovdje je to sve impresivno dobro odrađeno. I zahvaljujući, mislim, njezina cijena je bila, ako se ne varam, duplo skuplja nego ove veće. Znači, ipak ima nešto i u tome. Ali, eto, potrudit ću se da ju odradim što bolje, da ju uspijem upaliti. Mislim, vjerujem da ću uspjeti upaliti, jer po ovom samome što sam probao, kompresiju ima, znači karika nije, 99% da karika nije, provjerit ću još detaljno izmjeriti kompresiju. Ali moram prvo si na pola skompletirati da bi uopće mogao probat palit, da vidim koliko to sabija kompresiju. Onda idemo dalje na sam karburator, što po meni i sumnja uvijek je na tom karburatoru. Današnji ti ovlašteni servisi proba, pap, top. Čak sam naletio na slučaj sa jednim starim AV-om štilom. Znači stari štil, nisam snimio do dana danas video, imao sam u planu. Čovjek ga je osnovno htio bacit u otpad. Kao rekli su u servisu da je neisplativ popravak. Ja sam naletio na nju. Kao ono, neisplativ je popravak, pa dobro, ok. Mislim se uvijek mogu iskoristiti za dijelove. Jer imam malo većeg AV-a, što ste i vidjeli u videu. Meni se čini da sam pustio taj video. Imam dosta videa kojih nisu pušteni, pa onda ne znam više šta sam pustio, šta nisam. Uglavnom, da skratim priču, namijenio sam ju za dijelove, međutim došao sam doma, ispuhao ju prvenstveno cijelu. Istočio staro gorivo, natočio novo gorivo, provjerim, nema iskru. Mjerim kompresiju, kompresija je vrhunski dobra, mislim nije to ona gornja vrijednost kompresije koja bi trebala biti, ali nije na donjem žarištu da ne bi upalila. Idem provjeriti što se desilo sa iskrom, zašto nema iskru. I naravno za prvi start uzimam svoju svječicu za koju sam 100% siguran da radi, stavljam svječicu, ima iskru. Propušem še jedan put karburator, ulijem gorivo, zavijem svječicu, potegnem dva puta, čujem onaj miris. Miris nije davala zvuk, ali je davala miris.
izgaranja. I sad sam se dvumio da li su karike ili ne. Međutim, stavio sam filter gore, probam još 2-3 puta, javlja se, ali neće krenut. Da bi nakon nekog vremena tog potezanja skinuo svječicu, očistio, probao opet na sam prst, znači tuf, vidim jako dobro je počelo dobivati gorivo, a svječica mi je bila onako polumokra, nedovoljno za izgaranje. Ponovo navrnem svječicu gore, tuf, ona upalila. Malo ju zgrijem, pod čokom gasim čok, ona odlično prima gas, znači vrti, skinem jedno deblo, stavim, probam pilit, pili vrhunski, nije nešto podmazivala, samo vodilicu lanca. Onda sam ju ugasio, izlio to staro ulje za podmazivanje kojeg je bilo, našpricao malo VD-a, pa sam probao puhat unutra sa zrakom i skinuo dole lanac i vodilicu i puhao s ove strane mazilice. Ne, onda sam još usao malo VD-a i s ove strane upalio bez vodilice da malo pumpa protjerala neko smeće. Uspjela izbaciti van. Usuo novo ulje, smontirao gore vodilicu i lanac, ona podmazuje vrhunski. Probao pilit razara, kako radi razara. Naime, odradila evo kod mene dosta ove godine, jer mi je gušt sa njom pili, to je stara motorka blizu 40 godina, a radi kod da je sad iz tvornice izašlo, to je onaj pravi štil kojega ja cijenim i za koji mogu reći da je to ona prava motorna pila, štil koja zaslužuje nositi to ime štil. Ove današnje ne zaslužuju, ne? Tako da eto, što u ovlaštenim servisima vele, oni su vjerojatno provedli tu, ona se relativno lagano poteže i djeluje kod da nema kompresije. Mi su to vjerojatno probali, rekli su ono stara motorka, teško je, će doći do dijelova nekih novih. Rekli su gospodinu, vjerojatno ne splati se popravljati, jedin se ne da s time zezat, rastvarati i provjeravati što se desi. I evo, ona je skoro završila u starom željezu, ispravno. Znači, bio kvar samo svječica. Eto, toliko o tome i tim vlaštenim servisima. Neću se nikom zamjerati, možda ima stvarno kvalitetnih servisa, ali evo ovo što sam ja doživio i sa tim štilom i upravo sa ovim, znači evo demontirano i bačeno, znači odbačeno, ne valja, tuf. To nisu se potrudili ni sklopiti nazad, nego evo samo tako, odbačeno i to je to, ne. A ja ću si naravno dat truda i volje i to probati pogoniti. Nisam 100% siguran da ću uspjeti upaliti, ali u pravilu ako ima kompresiju zadovoljavajuću za paljenje, to je ok. Ako mi ne baca na samim semerinzima potlak, znači kad treba vuć, ako ne baca, to je još jedan super znak. I to je to, ona mora paliti, znači sve ostalo je samo na karburatoru i bobini. Bobina isto nije tehnologija, ako se dobro ispuše i očisti, ona bi trebala davati iskru. To ću vidjeti vrlo brzo, magnet nije oštećen, znači mora biti iskra, ostaje znači samo taj karburator. Koji je isto dosta kvalitetan, znači nema puno tehnologije ispuhati ga, provjeriti membrane, počistiti sve kanale. Da budu svi čisti, prozračni, uštela dobro omjer smjese i ona mora upaliti. Pa da je i loša kompresija, ona će upaliti, ali neće dobro raditi. Neće primati gas kako treba i to da ne. I će, ne znam, kad se zgrije ugasice i to da. Ja ću nju upaliti. Evo, to je sve od mene, da ne duljim previše. Za ovu stranu godine, ja se ispričavam,
Nešto sam zakazao ove godine, jako malo videa sam bacio van. Hvala svima dosadašnjim pretplatnicima, mojim vjernim i mojoj vjernoj klijenteli koja je prepoznala moj rad i moju kvalitetu. Svakim danom vas je sve više, to cijenim i velika ste mi podrška. I evo još jedan put svima vama koji se niste pretplatili, pretplatite se na moj kanal jer samim time ćete mi pomoći u mojem daljem radu. Već neko vrijeme pokušavam tu svoju klijentelu staviti pred tu kameru da ljudi, vi koji gledate, da vidite da stvarno ima klijentele koja me inače gleda i prati, koja je zadovoljna i pohvali, oni svi pohvali, ono super, gledamo tvoje videe. Ajde, ajde da snimimo neki video. A ne, ne bi oni pred kamere, to je najveći problem, ne? Moje trenutno klijentele i moji pratitelja. Evo, pozdravljam cijeli Balkan, cijelu regiju koja me prati vjerno. Ima tu svih nacija i to mi je jako drago da ste prepoznali moj potencijal. I veselim se tome, nemojte se ustručavati pitati ako mogu dati savjet. Evo, znaju oni koji su pitali da sam uvijek pomogao. Uvijek ću pomoći ako mogu i drago mi je da mogu pomoći. Jer evo, to i je smisao ovog kanala, zato vas još jedan put molim, pretplatite se na moj kanal i pomognite mi u mojem daljem radu. Lijepi pozdrav i vidimo se u sljedećem videu na prvom paljenju ove motorke.